ovdje u Ličko-senjskoj županiji, ali i iz drugih dijelova Hrvatske. Želim vam u svoje osobno ime i ime cijele vlade čestitati dan Ličko-senjske županije. Danas kada svi zajedno obilježavamo 200. obljetnicu rođenja doktora Ante Starčevića, oca domovine, jednoga od hrvatskih velikana, čovjeka koji nam je ostavio državotvornu misao i cijeli svoj nauk koji nam stoji kao vertikala i u političkom djelovanju i u promišljanju Hrvatske u sasvim drugim okolnostima i uvjetima, i zato mi je izrazito drago da se ovih dana održava niz znanstvenih skupova posvećenih upravo njemu, njegovom djelu i onome što je kao pravnik, pisac, publicist, erudit značio za hrvatski narod i za našu državu. Župan Petri i predsjednik Skupštine, gospodin Kustić, naznačili su sve ono što je važno u razvojnom trenutku ove 2023. za Ličko-senjsku županiju. Zaista, pripremajući se danas za ovu županijsku skupštinu, pročitao sam koliko projekata, koliko ulaganja, koliko truda, koliko nastojanja da se ostvari napredak zaista u svim područjima koja su u nadležnosti županije. I želim vam prije svega na tome iskreno čestitati. 2 godine mandata, to je prilika za ocjenu prolaznoga vremena i za očit napredak u razvoju, a pritom potvrditi i ponoviti privrženost vlade da, kao što je to bilo i do sada, u snažnom, iskrenom partnerstvu i podršci činimo zajednički dodatne napore za razvoj sva 4 grada, 8 općina i cijele županije. Danas Hrvatska 2023. godine ima niz izazova, ali i niz mogućnosti. Kada gledamo što je sve htio dr. Ante Starčević i kada pogledamo gdje smo danas, onda možemo biti ponosni na naša postignuća. Ponosni prije svega na hrvatske branitelje, iskazujući im zahvalnost za slobodu, samostalnost i neovisnost koju uživamo, za ostvareni teritorijalni integritet, za politiku koju je 90. godina vodio predsjednik Tuđman i koja je strateški ostvarila sve one bitne nacionalne zadaće hrvatskog naroda. A to je naša država, naša sloboda u međunarodno priznatim granicama, demokracija, institucije, zaštita ljudskih prava, poštivanje manjinskih prava i jedan stvoreni kontekst preduvjeta za daljnji europski i euroatlantski put. Danas smo mi to praktički sve realizirali. Ostvarili sve ove temeljne ciljeve s početka 90. godina. Imamo svoju državu koja je međunarodno danas pozicionirana, respektirana, uvažena i utjecajnija nego ikada. Ekonomski prošla kroz zahtjevne krize i okolnosti s kojima smo bili suočeni, a sve su bile vanjskog karaktera, horizontalnog karaktera s nepredviđenim vremenskim trajanjem, i COVID kriza, i ruska agresija na Ukrajinu, i posljedice koje su ostavile na cijene energenata, cijene hrane, inflatorne pritiske. Međutim, pokazali smo žilavost, otpornost, baš kao da smo tu svi iz velebitskog kraja, da možemo odoliti i vjetru i studeni, imati snage za pokazati čvrstinu kada je to najbitnije. I zato danas, evo, u našoj 7. godini mandata, Hrvatska bilježi rast BDP-a od 20 milijardi eura. U razdoblju od 2010. do 2015. BDP je rastao za 2 milijarde. Bilježimo rast prosječnih plaća od 50%, od 16. do danas. Od 10. do 15. rasli su 2%. Bilježimo investicijski kreditni rejting po sve 3 svjetske agencije. Bilježimo čak u ovoj prošloj godini proračunski suficit od 0,4%. Bilježimo rapidno smanjenje javnog duga sa 78% na 68%, ovoj godini ćemo biti ispod 63% na 62,8%.
Ostvarili smo članstvo ove 1.1. ove godine i u šengenskom prostoru i u europodručju. Ušli u europski stabilizacijski mehanizam, jednu veliku sigurnosnu mrežu koja nam nikad neće dopustiti da kroz bilo kakvu ekonomsku i financijsku krizu prvo budemo sami, drugo da dođemo u ozbiljnije poteškoće našeg gospodarstva ili naše financijske stabilnosti. Sve to uoči turističke sezone, bio je krasan skup u Novalji o turizmu i sportu prije nekoliko dana, na čemu vam čestitam, koja će biti daleko bolja po prihodima od lanjske, koja je bila rekordna, i daleko bolja po dolascima i noćenjima nego rekordna 2019. A pritom za cijelo ovo desetljeće imamo dvije ogromne poluge europskih sredstava, 15 milijardi eura kroz redoviti sedmogodišnji proračun i skoro 10 milijardi eura kroz instrument EU iduće generacije za koji smo se izborili u vrijeme prvog hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije 2020. godine. I kada pogledamo taj kontekst i mogućnosti koje su nam na raspolaganju, onda vidimo da je ovo desetljeće, četvrto desetljeće hrvatske slobode i samostalnosti, vrijeme lovljenja koraka sa onim državama srednje i istočne Europe, koji 90-ih nisu bili, kao što smo mi bili, žrtva velikosrpske Miloševićeve agresije, nego su imale otvorene i raširene ruke zapada, primali su ogromne strane investicije, dijelile su se karte gdje su sve velike kompanije svijeta birale da li će u Budimpeštu, u Prag, u Bratislavu ili u Varšavu. Tamo su dolazili svi konzultanti, sve velike pravne firme, svi strani mediji. Hrvatska nije imala tu šansu. Ali ovih zadnjih nekoliko godina munjevito lovimo korak. Bili smo na 61% razvoja Europske unije prije 7 godina, danas smo na 73%. Uvjeren sam da ćemo uloviti taj korak sa zemljama srednje i istočne Europe i brže nego što mislimo, da ćemo kroz 2-3 godine revidirati našu nacionalnu razvojnu strategiju i postignute ciljeve, jer već na prvom provjeravanju brzine ostvarivanja naših ambicija od prije 3 godine vidimo da smo brži nego što smo to očekivali. U konačnici mi smo rekli 2020. da želimo do kraja mandata da prosječna plaća u Hrvatskoj bude 1000 eura, ona je danas 1130 eura. Imamo još godinu dana do kraja mandata. I zato ćemo u danima koji su pred nama ići sa vrlo jasnom politikom svima veće plaće. Svima veće plaće zato što smatramo da ovakva velika kriza kroz koju smo prošli bez ozbiljnijih socijalnih nemira, u kojoj smo očuvali socijalnu koheziju zadržavši i zamrznuvši praktički cijene energenata i plina i struje i snizivši cijene naftnih derivata, dakle stvorili smo pretpostavke i građanima i gospodarstvu i institucijama, da onaj temelj bez kojeg se ne može ne dođe u pitanje, a to je osigurala država i kompenzirala one aktere koji su dio tog tereta uzeli na svoje leđa, samo da bismo omogućili zadržavanje ekonomskog i socijalnog standarda našim građanima i premostili taj period za hrvatske gospodarstvenike da dođu u ovu mirniju i solidniju fazu sada kada su cijene energenata ponovo priuštive i na globalnom tržištu. I zato želimo napraviti reformu koja će omogućiti da rastu plaće onima sa najnižim primanjima, da omogućimo onima kojima će se povećanjem osobnog odbitka, a imaju malo veća primanja, također povećati plaće, da ukinemo prirez bez da narušavamo prihodovnu stranu od poreza na dohodak za jedinice lokalne i područne samouprave, dapače. Gledao sam podatke koliko sredstava Ličko-senjska županija prihodi danas više nego što je prihodila prije naše reforme o financiranju zakonom lokalnoj i područnoj samoupravi iz 2017. Znate koliko? 95% više, skoro 100% više sredstava ima Ličko-senjska županija danas na raspolaganju nego što je imala 2017. Govorimo o godišnjoj razini.
To je zato da uputim političku poruku onima koji danas reformu koju ćemo predstaviti sutra politiziraju na način kao da središnja država nekome nešto uzima. Obrnuto. Naša politika fiskalne i funkcionalne decentralizacije pokazala se u praksi u nizu situacija proteklih godina. Povećali smo prihode, omogućili županima, gradonačelnicima, načelnicima da budu istinski politički akteri jer imaju više sredstava na raspolaganju za realiziranje svojih prioriteta, a pritom još mi dodajemo sve ono što imamo na razini Europe. Evo, primjerice, gradonačelnik Starčević je sigurno bio sa ministrom Erlićem prošloga tjedna kada je kroz ITU mehanizam i 680 milijuna eura alociranih za središta hrvatskih županija Gospiću predviđeno 13,5 milijuna eura direktnih investicija bez da se morate s nekim natjecati da bi dobili ta sredstva. To govorim samo kao primjer koliko želimo ojačati ekonomski i socijalni standard građana, koliko želimo dati više sredstava i odgovornosti na raspolaganje lokalnoj samoupravi, a pritom održati financijsku stabilnost na razini središnje države. I to je posebno važno jer nas u proteklih 7 godina vodi jedna važna logika, a to je odgovorno upravljanje javnim financijama. Nikada ni u jednom trenutku uz sav ovaj državni intervencionizam od 6,8 milijardi eura nismo doveli u pitanje ono zbog čega je Hrvatska izašla iz procedura prekomjernih makroekonomskih neravnoteža, iz procedure prekomjernog proračunskog manjka. Zbog toga smo i ušli u europodručje i u europski stabilizacijski mehanizam i imamo visoki kreditni rejting. To je politika koja ima glavu i rep. To je politika koja zna kuda vodi zemlju i kuda vodi svoj narod i to je politika koja osigurava dugoročne sposobnosti i preduvjete razvoja svih hrvatskih krajeva. I zato mi se čini da na tragu ovoga što se ovdje, kako je dobro kazao izaslanik predsjednika Sabora, gospodin Kapulica, na čemu radi župan Petri i njegov tim, i to svakoga dana i ujutro, jer se rano diže, i uvečer kad mi šalje zadnje poruke što se to zbiva ovdje u Lici, je li to obrana od poplava, ili su neka nova ulaganja, investicije ili pomoć građanima, onda znam da ta maksimalna sinergija koju vodimo i na razini središnje vlasti, i na razini županija, i gradova i općina ima svoju koherentnu viziju, svoju politiku i cilj kvalitetnijeg života u svim krajevima Hrvatske. Kao od lani počasni građanin Ličko-senjske županije, ja ne mogu nego sad ne doći svaki put, jel tako? Znači, to je prvo, ali mi je danas posebno drago da ću biti u društvu sa ocem biskupom Zdenkom Križićem, koji će danas dobiti ovu nagradu, pa mu ovim putem čestitam i da se danas s vama u Gospiću spomenemo i mog prethodnika na mjestu predsjednika Hrvatske vlade, cijenjenoga Nikice Valentića, koji nas je napustio, a koji isto tako bio počasni građanin Ličko-senjske županije.